Nastavku pričamo o najrazvijenijem dijelu dubrovačke povijesti koju nazivamo Zlatno doba Dubrovnika. Ovu lekciju možete pratiti u udžbeniku od 153. do 158. stranice, a prate ju zadaci u radnoj bilježnici na 83. i 84. strani. Republika Hrvatska danas je na južnom dijelu svoje obale kod Neuma prekinuta teritorijem Bosne i Hercegovine u dužini od 10 km. Razlozi današnje razvojenosti hrvatskog teritorija sežu u početak 18. stoljeća, kad je, ne želeći imati izravnu granicu s Venecijom, Dubrovačka republika isposlovala da Turci dobiju izlaz na more na dva kraja Dubrovačke republike, na zapadu kod Neuma i na istoku kod Sutorine u Boki Kotorskoj. Osmansko carstvo tako je teritorijalno posve opkolilo Dubrovnik i zaštitilo ga od Venecije. Nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju, zbog ovog povijesnog događaja, dogodio se problem da je hrvatski teritorij razdvojen, što je bio problem jer su građani onda morali iz države Europske unije prolaziti kroz državu koja nije u Europskoj uniji, onda opet ulaziti natrag u Europsku uniju, pa su stanovnici ovog područja trebali koristiti putovnice da bi prošli taj put od 10 km i zato se baš u ovo vrijeme ovdje na ovom najužem dijelu gradi vješti dubrovački diplomati uspjeli su tijekom 15. stoljeća svom gradu ishoditi poseban položaj u odnosu s Osmanskim carstvom. U zamjenu za određenu godišnju svotu zlatnih dukata, Dubrovnik je izbjegao tursko osvajanje grada te sačuvao svoju slobodu. Osim toga, dubrovački su trgovci dobili pravo da uz posebne povlaštene carine trguju na području Osmanskog carstva. To će im omogućiti da u svoje ruke potpuno preuzmu trgovinu na području Balkanskog poluotoka. Na taj način, dok su drugi dalmatinski gradovi pritisnuti turskim osvajanjima slabili i nazadovali, Dubrovnik je tijekom 16. stoljeća dosegao svoj najveći procvat. S druge strane, Turci su ostvarivali zaradu od ubiranja carina na račun dubrovačke trgovine. Stoga su središnje osmanske vlasti u Carigradu nastojale štititi Dubrovnik od lokalnih turskih moćnika iz Balkanskog zaleđa, a dubrovačkim trgovcima osigurati što sigurniju trgovinu. U isto vrijeme Dubrovčani su nastojali održavati dobre odnose i s većinom katoličkih zemalja. U kontaktima s njima dubrovačke su vlasti opravdavale svoj odnos s Turcima teškim položajem njihova grada, pritisnutog islamskim carstvom u zaleđu. U prilog Dubrovniku išla je i činjenica da su dubrovački trgovci često bili dragocjen izvor informacija o zbivanjima u Osmanskom carstvu. Imajući to u vidu, zapadni su kršćanski vladari, kao i sam papa, prelazili preko činjenice da Dubrovnik održava diplomatske odnose i gospodarske veze s Turcima. Zbog toga su u više navrata odbacivali prijedloge Venecije da se pokrene rat protiv Dubrovnika, te da ga se kazni zbog suradnje s Turcima. Dubrovčani su na vojnom planu nastojali ostati neutralni, izbjegavajući ulazak u ikakav sukob. Unatoč tome, pojedini su dubrovački brodovlasnici sa svojim brodovima sudjelovali u vojnim pohodima španjolskih vladara protiv turske mornarice u Sredozemlju, zbog čega su se dubrovački diplomati morali opravdavati pred osmanskim vlastima. Temelj dubrovačke moći i bogatstva počivao je na razvijenoj trgovini i pomorstvu. U 16. stoljeću dubrovačko je pomorstvo bilo na vrhuncu, a trgovačka flota Dubrovačke republike brojila je između 170 i 200 brodova. Dubrovački brodovi nisu samo prevozili svoju robu, već su za razne trgovce obavljali i usluge prijevoza. Tijekom 16. stoljeća trgovačka mornarica Dubrovačke republike prisutna je u čitavom Sredozemlju, a Dubrovčani plove sve do engleskih luka u sjevernom dijelu Atlantskog oceana. Tamo kupuju tkanine i gotove odjevne predmete koje prodaju na Balkanskom poluotoku, ali i u lukama istočnog Sredozemlja.
Velik dio dubrovačkog gospodarstva odnosio se na tradicionalnu proizvodnju i trgovinu soli. Najviše soli proizvodilo se u solanama u Stonu, a najvećim se dijelom prodavala u bosanskom i srpskom zaleđu. Kako bi oslabila dubrovačku trgovinu solju, Venecija je nastojala u Bosni nuditi sol iz njezinih solana u Ninu i Pagu. Takvi su pokušaji završili neuspješno, isto kao i nastojanje Turaka da ožive proizvodnju soli u Herceg Novom na ulazu u Boku Kotorsku. U samoj Bosni i Srbiji konkurencija dubrovačkim solanama bila je proizvodnja kamene soli u rudniku u Tuzli, kao i u nekoliko rudnika u Ugarskoj. Ipak, njihove mogućnosti bile su ograničene i u konačnici nisu mogli ugroziti dubrovačku trgovinu solju. Osim toga, u Dubrovniku su se razvijale i razne manufakture. Opseg dubrovačke trgovine i zarade tijekom 17. stoljeća znatno se smanjio, a moć i utjecaj Dubrovnika počeli su opadati. Premještanje najvažnijih trgovačkih putova iz Sredozemlja na Atlantik doprinijelo je slabljenju Dubrovnika, ali i nekih drugih sredozemnih trgovačkih sila poput Venecije. Ipak, najveći udarac dubrovačkoj pomorskoj trgovini zadalo je uključivanje Engleske i Nizozemske u trgovinu na Sredozemlju. Sredozemne države, među njima i Dubrovačka republika, nisu imale snage odgovoriti konkurenciji ovih dviju sila u usponu. S druge strane, na opseg dubrovačke trgovine u Osmanskom carstvu nepovoljno je utjecalo nekoliko čimbenika. Jedan od njih je otvaranje Splitske luke za trgovinu s bosanskim zaleđem, što je znatan dio prometa iz Bosne koji je prije išao preko Dubrovnika usmjerilo na Split. Isto tako, u Bosni i Srbiji osnažile su skupine tamošnjih trgovaca koji su tijekom 17. stoljeća preuzeli znatan dio trgovine Dubrovčana. U toj i onako teškoj situaciji Dubrovnik je zadesila još jedna katastrofa. 1667. godine grad je pogodio razoran potres, nakon kojeg je punih 20 dana harao požar. Osim što je grad bio u potpunosti razoren, pretpostavlja se da je u požarima nakon njega stradala otprilike trećina građana Dubrovnika. Iako će proces slabljenja i propadanja kratkotrajno biti zaustavljen, Dubrovnik je do svoje propasti početkom 19. stoljeća ostao tek sjena nekadašnjeg slavnog i moćnog grada. Dubrovačka republika prestala je postojati 1808. godine, kad je u grad na prevaru ušla vojska francuskog osvajača Napoleona Bonapartea. 9 godina prije toga svoju je neovisnost od istog osvajača izgubila i Venecija. Ovdje je kratki sažetak lekcije koji ćete također moći preuzeti na web stranici. Nadam se da vam je bilo zanimljivo i korisno današnje predavanje i želim vam ugodan dan.